Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ministar zdravlja Siniša Varga otvorio jutros petu konferenciju Živjeti zdravo u Slavonskom Brodu. Riječ je o nastavku projekta na nacionalnoj razini, čiji je osnovni cilj poboljšanje zdravstvenog stanja populacije kroz promicanje zdravog načina života. Županijski zavod za javno zdravstvo u projekt se uključio protekli vikend kada je organizirao akciju Hodanjem do zdravlja. Na današnjoj konferenciji o uvođenju zdravih stilova života govorit će predstavnici vrtića, škola, udruga i institucija. Provedba nacionalnog programa Živjeti zdravo započela je još 2003. godine, a nastavljena je kampanjom koja je započela u Virovitici prošle godine. Konferencija će se održati u svim županijskim središtima. Konačni cilj strategije je za 5 godina produžiti životni vijek Hrvata za 2 godine. Pa ono što je najvažnije je prehrambene navike male djece, de facto počinje od dojenja i prelazak na dodatnu prehranu treba biti što kasnije, prema tome majke moraju dojiti što duže. Isto tako i prehrana od malih noga mora biti sa što manje unosa kuhinske soli, što manje ugljikohidrata, što više svježeg voća i povrća i umjereno sa crvenim mesom. I taj balansirana prehrana i te navike koje se steknu u malih noga de facto se vuku onda kroz cijeli život i na taj način suzbijemo bolest. Noćas oko ponoći slavonskobrodski branitelji, njih 30-ak, uputili su se u Zagreb autobusom kako bi iskazali potporu braniteljima koji već 222 dana prosvjeduju ispred nadležnog ministarstva u Savskoj 66, a od jučer i na Markovom trgu gdje su noć proveli u crkvi. Jutro su neki od branitelja izašli iz crkve i prije 8 sati, a policija ih nije privela. Kako doznajemo, u Savskoj ulici je situacija trenutno mirna. Krenuli smo nešto prije ponoći, došli smo ovdje dati podršku našim prijateljima i suborcima, 100% invalidima, vidjevši što se događa na televiziji, gdje smo sjećali okupili okviru, obzirom da je bio dan oružanih snaga, ali smo bili pripadnici toga da i načelnici, tako da smo došli to smislo. Trenutno je stanje mirno, mi smo ovdje dali svoju nazočnošću, podršku 100% invalidima koji se nalaze u crkvi Svetog Marka, gore na Markovom trgu, tako da je ovo sve u ovom trenutku što bi imalo za reći. U sklopu ovogodišnje proslave Dana Brodsko-posavske županije godišnja nagrada Zlatna plaketa za vrhunske rezultate i postignute uspjehe u nogometu dodijeljena je Mariju Mandžukiću. Kako Mandžukić tada nije bio u mogućnosti osobno preuzeti nagradu, odlučeno je da će mu ona biti uručena naknadno. To se dogodilo danas u Velikoj vijećnici Županijske skupštine. Još sam uzbuđen zato što znam da nije mala stvar i stvarno mi je jako drago što sam sad ovdje, što sam dobio tu nagradu. I moram još pregledati dobro, tako da super. Presretan sam i kažem, pokušavat ću i dalje predstavljati svoj grad u najboljem svjetlu. Ovo što Mario čini, svi ti ljudi koji predstavljaju našu sredinu vani, oni su veliki promotori naše sredine, to je jedna nemjerljiva promocija ne samo u sportskom smislu, već i u svakom drugom smislu i da, evo, da je red da se takvih ljudi sjetimo, a ono što Marija, pored ovih sportskih rezultata, krasi svakako i njegova, da kažem, humana crta, njegova želja da pomogne ljudima u potrebi i evo, nebrojene puta je tu pomagao takvim ljudima, pomagao je mladim sportašima, pomagao je klubovima. Klub podvodnih aktivnosti Marsonija održao je svoj tečaj na bazenima na kojima je bilo 28 polaznika. Svi oni obavit će završni tečaj na moru koji počinje danas u Pirovcu i traje sve do nedjelje. Oni koji uspješno polože tečaj nakon toga ostaju u klubu i dobivaju članstvo na godinu dana. Na prvom tečaju ove godine polaznici su radili sve vježbe i pravila tijekom ronjenja koje se moraju poštovati. S njima su bila tri instruktora i to Robert Kalanje, Dominik Glas i Delibor Jakičić, dok je uz njih bilo i 6 voditelja ronjenja. Bazeni su nam uveliko pomogli. Bez bazena mi ne bi mogli ništa. Prijašnjih godina dok nisu bazeni bili u Slavonskom Brodu, putovali smo u Bizovac, u Osijek, u Vinkovce. To nam iziskivalo velike troškove. Plus to što ljudi u današnje vrijeme nemaju novaca, mi moramo svoj rad pokušati nekako naplatiti, tako da smo s ovim bazenima dobili veliku pomoć, veliku stvar i time se zahvaljujemo gradu Brodu i svim ostalima i ravnatelju bazena naravno.
Do kraja dana očekuje nas sunčano vrijeme, vjetar većinom slab, najviša dnevna temperatura zraka od 19 do 24 Celzijeva stupnja. Toliko za sada u vijestima, hvala što ste bili s nama, želim vam ugodan nastavak dana.